Dobar dan, ovo ovaj je 41. game tutorial. Ovaj put ću pričati o providnosti piksela i kako ukloniti alfa kanal sa providnih piksela. Da bi ti pikseli bili potpuno neprovidni. Kao što vidite već sam otvorio game i učito ovu sliku sa dva kruga jedan koji se ovdje preklapaju. I jedan krug je poluprovidan, ovaj ovdje desni i ovaj plavi krug je potpuno neprovidan. E, također oba kruga imaju po ivicama ovaj mali anti-alias, ovo ublužavanje tako zvano i tu su neki pikseli koji imaju određeni procenak providnosti. E, nekad je potrebno tu providnost ukloniti u zavisnosti od od situacije do situacije, na primjer u pripremi za štampu nije dobro imati ovakve poluprovidne piksele. Tako da ću u ovoj epizodi objasniti kako na lak način ukloniti tu polu sa ovih piksela da bi ti pikseli bili potpuno neprovidni. Kada je u pitanju anti-alias, to možete ukloniti na više načina, relativno jednostavno, međutim problem nastaje kada ima više elemenata u slici koji su raznobojni i koji imaju neki anti-alias i na primjer situaciju može dodatno da zakomplikuje kada imate ovako cijelu jednu površinu koja je poluprovidna. I sada ću vam pokazati kako da na lak način uklonite poluprovidnost sa ovih piksela. Za ovu priliku ću iskoristiti ovaj ovdje alat koji se zove Levels. Kliknut ću na njega i kliknut ću na, na sliku. Zatim ću channel umjesto value prebaciti na alfa i ovaj ovdje slider skroz nesni prebaciti skroz na levu stranu da bi ova ovdje, ovdje vrednost na desu strani bila nula. I kao što vidite odmah su providni pikseli postali potpuno neprovidni. Verovatno se pitate zašto ne uradim preko opasiti za opasiti je za layer. Međutim, kao što vidite, opasiti layer je već na 100% i ne može ići preko 100%. Sad ću napraviti još jedan layer da vam to demonstriram. I napravit ću i napravit ću ovako crno bela da bi vam to demonstriram. Ovo no ću prebaciti u pozadnje. Dakle, kao što vidite, na ono, ovom gornjem layeru mogu da smanjim samo pasiti i onda će i ovi preostali pikseli postati provodni. Međutim, opasiti ne može biti preko 100% i ovi pikseli koji su već provodni na 100% opasati je za layer ne mogu drugačije da se nameste da budu totalno neprovedni, osim na ovaj način. I zato koristim ovaj level salac. Dakle, pored ovog pomerenja slajdera ovdje, ja mogu još i da uradim, dakle, treba prebaciti ovdje na alfa kanal i također, pored pomerenja ovog slajdera ovdje, skroz u level, ja mogu i ovdje da ukucam broj 0 i dobit ću isti efekt. Kliknut na OK i kao što vidite sada, uklonio sam i anti-alias sa ova dva kruga i uklonio sam providnost sa ove crvene, sa ovog crvenog kruga. I to vam je najlakši način da poluprovidne piksele napravite da budu totalno neprovidni. Eto, to je sve za ovaj put. Hvala na pažnju i doveđenju.